Ja znam da nemam puno navijača koji svi koji će nastupati ovdje, započela je govor od 10 stranica smanjiti. Večeras nije veće za govore nego za pjesmu i za uživanje u pjesmi i da svi oni koji su toliko čekali ovaj festival, koji se raduju i da pokažu ono što znaju, ja vjerujem da neće večeras biti pobjednika u onome smislu da neko je sam pobjednik, ostali nisu važni. Večeras su svi važni. Prvo su večeras pobjednici oni koji su organizirali ovaj festival, jer omogućili da se ovoliko ljudi okupi oko pjesme, toliko radosti priuštiti mladim ljudima koji će nastupati, a isto tako vjerujem da će ova tradicija se nastaviti i kao što je mali princ svoju ružu čuvao sa toliko ljubavi, vjerujem da vi Tuzlaci imate toliko ljubavi da ovaj majski cvijet uzgajate još dugo u budućnosti. Hvala. I dozvolite da vam u znak zahvalnosti Renata Bagarić uruči zahvalnicu i statu u festivalu. Hvala. Vjerujemo da su naši mali izvođači već nestrpljivi i da jedva čekaju da izađu na scenu i pokažu svoje muzičko umijeće i talent. Vi ih borite aplauzom te pomozite članovima našeg stručnog žirija u odabiru najuspješnijih. Oni će večeras dodijeliti 3 nagrade za najbolje izvođače, nagradu za najbolju muziku, nagradu za najbolji tekst i nagradu za najbolji aranžman. Ovdje ne piše, ali to će nagrade za najbolje voditelje. Sad ćemo vam predstaviti naš cijenjeni žiri. Predsjednik žirija Mladen Marković, dirigent. Marijana Turmuš, profesorica glazbe. Zlatan Murić, profesor klavira. Maksima Hadžihasanović, profesorica bosanskog, hrvatskog, srpskog jezika i književnosti. I Mredana Kaskeređić, profesor solopjeva. Festivalskom programu čućemo 12 novih, veselih, zanimljivih, tematski i muzički raznolikih kompozicija. Njihovi izvođači su spremni pustiti da polete ka vama i da se spuste na naš majski cvijet i oplemene ga novim ljepotama i životima. O, kako će on večeras da poraste i zamirši. Možemo popet? Ne, još ne. Zaboravili smo da cvijet ne može bez pjesme jedne divne ptičice. Ptičice zvane Slavu. Je li tako? A naš majski cvijet raste u bašti punoj slavuja. Pozdravite jednim velikim aplauzom gradski dječji hor Slavu i ljubavni godine u Tuzli. Prvi je gradski dječji hor na području Tuzle koji okuplja djecu uzrasta do 12 godina. Hor isključivo njeguje i izvodi dječju pjesmu primjerenu njihovoj starostnoj dobi. Do sada je imao preko 30 nastupa, od toga nekoliko TV nastupa i predstavljanja u raznim prigodama, samostalni koncert u Narodnom pozorištu, bio je organizator i nosilac koncerta povodom obilježavanja Međunarodnog dana prava djeteta, koji je također bio održan u Narodnom pozorištu u Tuzli, te organizator i učesnik zajedničkog koncerta sa horom Supera Srebrenica, koji je održan u BKC u Tuzli. Osnivač i stručni rukovodilac hora je Renata Bagarić, diplomirani dirigent, a korepetitor je Zlatan Vujkić, profesor klavira. A Dilan Odabašić ima 12 godina. Živi u Tuzli. Saznali smo da je aktivna na svim školskim manifestacijama, tako da je scenski nastupi nisu strani. Pjeva u školskom horu, piše poeziju, jako voli životinje i želi postati veterinar. Odlična je i veoma odgovorna učenica. Nadam se da će takva i ostati jer ko zna šta je nosi ovo godine. A Dila će izvesti pjesmu Šta mi nosi proleće. Autor muzike, teksta i aranžmana je Nenad Ilić. Uživam.
pruža, osmeh